Ratni dnevnik Ivana Zvonimira Plavšića. Srijeda, 13.11.1991. godine, Vukovar. Cijelu noć nisam ni tren zaspao. Morile su me noćne more zbog našeg sina Damira. Već danima o njemu nemamo nikakvih vijesti. Ne znamo na kojem je dijelu ratišta. Bez obzira na to gdje je, život mu je više nego ugrožen. Četnika je svakog trenutka sve više, s novim, superiornijim oružjem, a naših je svakog trenutka sve manje, bez oružja, hrane, vode. Sinoć je tako došao jedan gardist služca i digao galamu jer danima nije ništa jeo, noćima nije spavao, a umire od žeđi. Ne možemo mu pomoći. Kako je tek onima koji ne mogu doći do centra grada zbog presječene komunikacije Vukovar-Borovo? Možda je u toj grupi baš i naš sin Damir. Cijelu noć sam proživljavao nešto između sna i jave. Mislim da nisam ni spavao, a proživljavao sam Damirove dileme. On je umoran, neispavan, ozebao, gladan i žedan, bez streljiva, a četnici napadaju. Dvojba je što učiniti, poginuti ili se predati. Ako moj sin pogine, na ratištu se neće ništa bitno promijeniti. Isto i ako se preda. Ako se preda, a i to je za ljude, iza zarobljeništva dolazi i sloboda. Ali ako pogine, tada više nema ništa. Dvojba je i sakriti se u neku rupu i čekati priliku da se nekako izvuče. Ali gdje se sakriti? Kako preživjeti na tuđem teritoriju? Uvijek se dođe njima u ruke. Damiru sam mnogo puta govorio da ne želim sina heroja, nego živog sina, da se mogu brinuti za njega, njegovu djecu. To su stravični osjećaji i pomisliti da izgubim sina, da ne znam gdje je poginio i gdje mu se nalazi grob. Nije mi žao ni kuće, ni imanja, ništa mi to ne znači. Značajan je samo moj sin Damir. Nikada mi se nije dogodilo da ne mogu zaspati cijelu noć, a nisam ni pospan i nisam ni želio spavati. U krajnjoj liniji nije mi ni stalo do sebe, ali nažalost Damiru ne mogu pomoći i nitko mu ne može pomoći. Samo ga dragi Bog može spasiti, druge mu šanse nema. Ipak vjerujem i molim se da preživi ovaj krvavi rat i da iz njega izađe živ. Čak ako bude i zarobljen, i to je za ljude. Noćas sam bio sa Damirom ne samo u mislima, nego nekako čvršće povezano, emocionalno, a možda još i čvršće. Taj je osjećaj nemoguće opisati, ali zaista čvrsto vjerujem da je noćas, cijelu noć, i Damir bio sa mnom u mislima, da je mislio na nas, ali u prvom redu da se bori i sam sa sobom.